z Mojubich dalje je bliže. Emina Sivić je rođena u Njemačkoj, odrasla u Italiji, a prije 4 godine došla je živjeti u Bosnu i Hercegovinu. U Sarajevu studira, a odnedavno i radi. Život, kaže, želi graditi ovdje. Porodica ju još uvijek živi u Italiji, a kako kaže, ubjeđivali su je da tamo i ostane. Zaposlila sam se, studiram političke nauke, međutim imam dodatnu struku iz međunarodnog biznisa i tako sam se uklapila negdje u marketing, digitalni marketing. Također jedna firma čija je vlasnica odlučila se vrati iz Amerike i tako mi je i ona dodata nekako role model, se kaže. Adela Kadrić odrasla je u Sjedinjenim Američkim Državama, a prije 5 godina također vratila se u Sarajevo. Zajedno sa Eminom studira političke nauke. Moje mišljenje na ovu državu se promijenilo. Uvijek su moji roditelji pričali jer smo otišli poslije rata, kako je bilo kad je rat bio u Bosni, i mislila sam da je i dalje tako, da i dalje ima korupcija, ima nezaposlenje, ali kad sam došla, odmah sam skontala da nije baš tako i da ima ova država mogućnost za mene i budućnost za mene. Nakon fakulteta voljela bi se više uključiti u politiku i na taj način mijenjati svoju i budućnost svojih vršnjaka. Ja mislim da je najbitnije kod mladima u vezano za politiku je baš da se uključu u politici, i to formalno i neformalno. Bitno je da svoje znanje šire u politici i da ne odlaze iz države i da širu negdje drugu. Emina i Adela kažu kako mogu razumjeti mlade koji za boljim životom idu iz Bosne i Hercegovine, ali i kako ne opravdavaju odustajanje. Još uvijek duboko vjeruju u budućnost u ovoj zemlji. Ja kao neko što je odrastao vani i što zna kakav je život tamo, kako je tamo školovanje, da nije sve tako kao što drugi pričaju, ima problema svakodnevni što su isti u Bosni i Hercegovini, jel, u drugim državama, možda ne u istim mjerama, ali svakako problemi recimo u administraciji ili šta već postoji u drugim državama i nije sve tako savršeno kao što se predstavlja. I da smatram da ova zemlja ima budućnost, da mladi mogu sebi stvoriti budućnost s time da svoje obrazovanje ovdje iskoriste. Pa ja mislim da je najveći problem sa mladima koji napuštaju ovu državu je što nisu svjesni da moraju stvarati sami sebi prilike. Ja mislim, smatram da možete biti sretni gdje god živjeli, i bitno je imati pozitivan pogled i definisati tačno kako i na koji način stvoriti budućnost za sebe.